Rijeka i njena okolica se nalaze na trusnom području. Potvrđuje to i jutrošnji slab potres s epicentrom kod Klane. Taj potres klasificiramo u principu kao slabi potres i on ne bi smio izazvati i ne može zapravo izazvati apsolutno nikakvu štetu, čak niti na starije ili lošije građenim objektima. Imajući u vidu dva razorna potresa koja su se dogodila 2020. u Hrvatskoj, razumljivo je da su ljudi u strahu i nameće se pitanje hoće li se dogoditi neki veći potres. Ja moram reći ono što mi se iz Molozi uvijek govorimo. Dakle, uopće nije pitanje hoće li se dogoditi jači potres, nego kada će se dogoditi jaki potres. Ovo apsolutno ne želim da se protumači kao nekakvo podizanje panike, nego apsolutno suprotno, dakle podizanje razine svijesti. Živimo u seizmički aktivnom području u kojem su se jaki potresi događali u prošlosti, a događat će se i u budućnosti. Potrese ne možemo spriječiti, ali možemo preventivnim djelovanjem umanjiti negativne štetne posljedice. To je prvenstveno ulaganje u znanost, ulaganje u seizmologiju kako bi na što bolji način mogli izučiti prostorne, vremenske i energetske karakteristike seizmičnosti određenog područja. Nastavno na to ide kvalitetno projektiranje i izgradnja. Uz to je važno i podizanje svjesnosti kod građana, odnosno moramo znati kako se ponašati prije, za vrijeme i nakon potresa. Uvijek kada govorimo o potresu, ja se uvijek sjetim priče o vuku i tri prašića. Dakle, ako napravimo sigurnu, dobru kuću, apsolutno je sve jedno kada će doći vuk. Seizmologija zajedno sa građevinom omogućuje izgradnju boljih, kvalitetnijih i sigurnijih kuća. Pa ako se i dogodi potres, mala je vjerojatnost da u njoj doživimo nezgodu.